Započet ćemo i ovu molitvu se znakom križa, znakom koji nas je spasio, znakom po kojem smo svi spašeni, znakom u kojem smo mi, djeca Božja, kršteni. Danas, na blagdan krštenja Gospodinova, prigoda je da se svatko od nas sjeti svoga krštenja, da obnovi ona obećanja koja je dao na svom krštenju, koja je potvrdio po sakramentu krizme, da uvijek ustraje na putu svetosti, na putu radosti. Neka nam na tom putu uvijek bude primjer naša nebeska majka, neka nas ona zagovara, neka nas ona uči kako prihvatiti Božju riječ i kako živjeti Božju riječ u svom životu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Svojom pjesmom slave.